Evo, današnji dan počeo je sa nizom sastanaka. Najprije sastanak sa Donaldom Tuskom, predsjednikom Europske pučke stranke, dojučerašnjim praktički prvim čovjekom Europskog vijeća. Razgovarali smo o njegovim dojmovima o kongresu Europske pučke stranke u Zagrebu, gdje je to sve skupa izrazito pozitivno ocijenjeno od svih kolega koji komuniciraju s njim od Zagreba pa do danas. Istu tezu čuo sam sada na samitu Europske pučke stranke, gdje je sasvim razvidno da je taj kongres bio uspješan, da smo izabrali novo vodstvo, da je jedna era Josefa Dola sada iza nas i da počinjemo sa vodstvom Donalda Tuska, koji ima zaista veliko iskustvo i kao predsjednik Europskog vijeća i kao poljski premijer. Bitno je da se EPP konsolidira, profilira, da ponovno dobija većinsko povjerenje u nizu država članica. U ovom trenutku imamo vlade ili predsjednike u dosta država članica, ali htjeli bismo ponovo doći na one razine od prije 10 ili 15 godina. To je ambicija za vrijeme koje slijedi. Imao sam jutros i službeni sastanak sa novim predsjedateljem Europskog vijeća, dakle Charlesom Michelom. Glavna tema je bila priprema ovih današnjih zaključaka i ujedno metodologija suradnje između njega kao stalnog predsjednika Europskog vijeća i Hrvatske kao rotirajuće predsjedateljice vijeća sljedećih 6 mjeseci. Složili smo se da su glavni izazovi naravno najprije vidjeti danas rezultat britanskih izbora. Potom, ukoliko većina bude takva da će se i tamo potvrditi uređeni Brexit, riješiti stvari na razini vijeća, na razini Europskog parlamenta, pripremiti pregovarački okvir za pregovore o budućim odnosima. Ukoliko bude nekako drugo ozračje nakon izbora danas, vidjet ćemo naravno što će se zbivati na unutarnjoj sceni u Ujedinjenoj Kraljevini. Druga tema, višegodišnji financijski okvir, najbitniji dosije bez ikakve dileme. Danas mi se čini da ćemo još malo identificirati pozicije pojedinih članica. Finsko predsjedništvo je dalo određeni doprinos ovom procesu, ali moj dojam, razgovarajući s puno kolega, što telefonski, što izravno, da smo još dosta daleko. Još smo udaljeni od onih koji su neto kontributori. Onog predloga koji je dala komisija još u vrijeme Junckera, odnosno Oettingera, u svibnju 2018. pa do želja država takozvanih kohezije ili neto korisnica i u konačnici dosta većih ambicija koje ima Europski parlament, koje su bile jasno artikulirane prošlog tjedna kad je u Zagrebu boravila konferencija predsjednika na čelu sa Davidom Sassolijem. Prema tome, iza Charlesa Michela i za nas slijede dosta zahtjevni izazovi u danima koji su pred nama. Razgovarali smo i o konferenciji o budućnosti Europe. Dakle, Hrvatska će dobiti temeljem ovih zaključaka zadaću da konsolidira poziciju vijeća. Tu ćemo se usklađivati sa Charlesom Michelom, ali i sa svim ostalima. Moramo naći jedan balans da svoje mjesto u tom procesu ima i Europski parlament, i komisija, i vijeće, a naravno i drugi akteri u tom procesu.